У прvom čitanju prorok Izaija piše: narod koji je hodio u tmini svjetlost vidje veliku. Onima koji mogu zemlju obilava svjetlost jaka osvana. Ovo su riječi nade koje odjeduju kroz povijest. Kao što Izaija govori o obnovi Jeruzalema, tako i Isus želi obnoviti naš život. Čovječanstvo je često upalo u plami grijeha, nepravde, podjela i beznačaja. I danas u našem vremenu možemo osjetiti težinu te plame. Ratovi, nejednakosti, potvrđenost među ljudima i gubitak smisla. Sve nas to ponekad uzima i tjera da vapimo za svjetlom, za istinom, za smislom. Božić nam donosi odgovor na početku. Svjetlo je došlo na svijet. Bog je poslao svoga Sina da rastuče tamo i donese mir, ljubav i život. Evanđelje nam pripovijeda o jednoj jedinstvenoj, ali duhovnoj dirljivoj sredini. Djevica Marija i Svet Josip nisu našli mjesta u središtu. Pa je dijete rođeno u štaru i položen u jasne. Bog je mogao
Ти дав